Proglašavam druga Josipa Broza Tita za predsjednika Republike bez ograničenja trajanja mandata. Ja ću se boriti za zaštitu suverenosti, nezavisnosti i integriteta zemlje, te za ostvarivanje vlasti radničke klase i svih radnih ljudi. Ja ću se zalagati za ostvarivanje bratstva i jedinstva, za ravnopravni... U ime svih nas iz 50 i neke, za zakletvu Titu ja spevao sam stih. Ne spominjem prošlost ni bitke daleke, jer rođen sam tek posle njih. U nama je sudbina budućih dana i neki se možda i plaše za nju. Kroz vene nam protiče krv partizana i mi znamo zašto smo tu. Računajte na nas! Sumnjaju neki da nosi nas pogrešan tok, gdje slušamo ploče i sviramo rok, a negde u nama je bitan kapan i kažem vam šta dobro znam. Računajte na nas! Naše pjesme svi nekad se plaše, može promiti se kume. Sada molim da nam se obrati predsjednik udruženja Drug Azur Smajić. Sjećam se onih godina kad smo se skupljali u ovakvom i većem broju da dočekamo opštinske hitove štafete u Magojevcu. Sjećam se da su to bili dani koji su nas ispunjavali, dani koji su bili lijepi, veseli, sretni, gdje je bilo puno mladih ljudi, gdje je bilo puno djece koja su pjevala, koja su se smijala, koja su se radovala. Sjećam se da je to bilo jedno dobro vrijeme. Vrijeme kad smo živjeli s Titom, vrijeme koje se zvalo Titovo doba. Što baš štafeta mladost? Nekako godinama unazad ovakve manifestacije su održavane širom bivše Jugoslavije, pa time i Bosni i Hercegovini. Prije par mjeseci pristupio sam udruženju i Ligi antifašista Jugoistočne Europe i saznao za ovakav događaj. Iznio sam prijedlog od druga Azura, predsjednika udruženja, i on je moj prijedlog prihvatio. Poštovani građani Maglaja, a posebno draga djeco i draga omladina, pozdravljam vas u ime Ligi antifašista Jugoistočne Europe, organizatora nošenja ovogodišnje štafete pod nazivom Štafeta bratstva jedinstva.